u ono vrijeme. Ono što je značajno za grad Karlovac, da je naš znameniti zapovjednik husara iz tog vremena, Martin Knežević, predvodio husare u mnoge evropske bitke, dakle upravo Karlovačku husarsku pukovniju. I ta husarska pukovnija je zajedno s njim izvojevala mnoge pobjede. Na račun toga on je dobio orden carice Marije Terezije za vojne zasluge. Inače, Martin Knežević je sahranjen u Gračacu u Župnoj crkvi. 1781. godine je umro. A ono što je značajno je da iste te godine Karlovac dobio povelju. Dakle, postao je slobodni kraljevski grad, a na toj povelji se, ovako vidite, možda nije slučajno, upravo našao lik husara. Da li je to Martin Knežević koji drži kovertu u ruci, zapravo povelju i predaje građanima, mi to ne možemo 100% reći. Ali sudeći prema povijesnom portretu koji posjeduje Hrvatski povijesni muzej, možemo to povezati da bi to možda bila vjerojatno i fizička sličnost, pa možemo reći da je Martin Knežević na neki način jedna dosta ovako važna osoba u povijesti grada Karlovca. I doista, eto, pogledajmo još jednom. Vjerojatno je da je Martin Barun Knežević, taj neustrašivi zapovjednik karlovačkih husara, neposredno prije svoje smrti 1781. godine dojahao iz carskog Beča i donio povelju kojom se grad Karlovac proglašava slobodnim kraljevskim gradom. Ili, možda je netko u znak velike zahvalnosti za njegova junačka djela na bojištima širom Europe, našao za shodno da ga ovjekovječi na povelji koja je Karlovčanima donijela novo priznanje unutar monarhije. A taj netko mogla je biti samo najviša carska vlast. Uostalom, krenimo prema povijesti. Hrvatska nacionalna TV kuća, Hrvatska televizija, napravila je zanimljiv portret ovog premalo spominjanog hrvatskog vojskovođe, pradjeda legendarnog hrvatskog bana Josipa Jelačića. Uslijed brojnih ratova u Hrvatskoj su tijekom povijesti nastale mnoge vojničke obitelji koje su generacijama davale vrsne ratnike. Jedna od takvih bila je i lička obitelj Knežević od Svete Helene. Njezin prvi istaknuti član bio je general Martin Knežević koji je umro u Gračacu 30. listopada 1781. godine. Rođen u Senju 1708. Martin je već s 20 godina bio kapetan Knina i zajedno se s drugim članovima svoga roda borio s Turcima. Zbog brojnih zasluga dobio je od cara Karla VI. Zlatni lanac. Sudjelovao je u ratu za austrijsko nasljeđe, a kada je u Lici ustrojena Karlovačka husarska krajiška pukovnija, Knežević je postao satnik. Na početku sedmogodišnjeg rata već je pukovnik i zapovjednik Karlovačkih husara. U bici kod Kolina bio je ranjen, a junaštvo kod Hartmannsdorfa donijelo mu je viteški križ ordena Marije Terezije. Godine 1771. promaknut je u čin general bojnika, ali je do umirovljenja ostao na čelu Karlovačkih husara. Za brojne zasluge Martin Knežević i njegovi potomci dobili su od Marije Terezije barunat. Od 15 djece koje je imao s Uršulom Knežević, rođenom Vukasović, ostalo je na životu 6 sinova i 2 kćeri, od kojih je Cecilija udana Portner bila baka bana Josipa Jelačića. Svi sinovi Juraj, Anton, Ivan, Petar, Leopold i Vincent odabrali su vojničku karijeru, a četvorica su dosegnula činove generala. Najmlađi od njih, Vincent Knežević, zaslužio je, poput oca, najviši austrijski orden za junaštvo na bojnom polju. Manje je poznato da je 1809. održao prvi govor na hrvatskom jeziku u saboru prilikom imenovanja na dužnost podkapetana Kraljevine Hrvatske. Ispred Zorin doma kazališne kuće nastale krajem 19. stoljeća, karlovački su husari pobudili pozornost građana. Njihovi su gosti bili pripadnici povijesnih postrojba drugih hrvatskih gradova, koji su u povijesti dijelili sudbinu Karlovca, jednako pritisnuti osmanlijskom vojskom. Tu su se tako našli Varaždinska građanska garda, Zrinska garda iz Čakovca, Kostelana iz Pregrade, Turopoljska banderija iz Gorice i u glazbenoj pratnji Puhački orkestar iz Karlovca.
Kolona se potom kretala Karlovačkim korzom. Ovaj je dio grada u povijesti bio sajmištem, no kako je Karlovac gubio vojni značaj i dobivao onaj građanski, upravo su ovdje nicale najljepše gradske palače. Bili su to jednako domovi plemića, ali i naraslog gradskog obrtništva i građanstva. Ipak vratimo se ponovno malo unatrag. Prisjetimo se burne povijesti karlovačkih husara, hrvatskih ratnika mnogih europskih bojišta. Tijekom reformi vojno-krajiškog sustava u Hrvatskoj na području